jedino što biti spremni na skotove klupi, ali radit ćemo znači sa rotacijom, znači ići u supinaciju kako bi što bolje stisnuli biceps. Znači kao da mali prst želimo još više deli prema. Pogledajte. Kada se mjesto, donja ruka skroz okružena, lagana rotacija, idemo prema. I stisnem. Pazite prirodne težine. Vucite striknu iz bicepsa. Tu ljudi znaju griješiti, natrpati. Ali probajte kontrolirati. Samo neka biceps radi.